O zemlji i maslinama učio sam od svojih roditelja, no bilo je potrebno posao uvesti u 21. stoljeće. I zato nam treba partner koji nas svojom stručnošću i stalnim inovacijama može pratiti. Najnovije HSDPA kartice su vam stigle. Uz najveću brzinu u Hrvatskoj sve ide kao podmazano. Zato smo odabrali VIP. Znamo kako. VIP.